Odlukom Federalnog ministarstva rada i socijalne politike na području Federacije BiH u razdoblju od 7. do 13. listopada obilježava se Dječji tjedan s ciljem poštivanja i zaštite dječjih prava. Program obilježavanja za cijeli tjedan pripremilo je i Ministarstvo zdravstva i socijalne politike Županije Posavske, a danas je upriličen u Udruzi osoba s poteškoćama u razvoju Put u život iz Orašja. Povodom obilježavanja Dječjeg tjedna, Udrugu osoba s poteškoćama u razvoju Put u život Orašje posjetio je pjesnik za djecu Daniel Dominković, koji se družio s korisnicima i čitao im svoje pjesme. Osmijeh koji sam vidio na njihovim licima i ono što su mi poslije rekli koje su im pjesme najdraže, svakako da znači da im je bilo lijepo. Ono što me danas posebno oduševilo, što sam vidio ovdje u udruzi, da postoje među njima osobe koje također pišu pjesme, i to izvrsne pjesme, i neka samo tako nastave. Ja sam počela pisati još kao dijete u četvrtom osnovne. Moj pokojni profesor Stefan, on je otkrio moj talent, tako da ja pišem kad imam inspiraciju dosta. Obilježavanje Dječjeg tjedna dugogodišnja je tradicija u udruzi Put u život Orašje. Program su početkom tjedna započeli internim radionicama, a osim posjeta pjesnika Dominkovića, u planu su i druge aktivnosti. Idemo u petak u dječji vrtić Pčelica, gdje smo se dogovorili sa njihovim tetama iz vrtića, odnosno voditeljicama, da naši korisnici posjete njihovu ustanovu, te da se druže i da se malo bolje upoznaju, i odradimo radionicu u sklopu njihove aktivnosti. U okviru Dječjeg tjedna u Županiji Posavskoj predviđeno je organiziranje raznih kulturnih, obrazovnih, zabavnih, rekreativnih i drugih aktivnosti, a cilj je okupljanje djece na jednom mjestu i promocija njihovih prava. Kroz igru, upoznavanje sa sadržajima kroz koje djeca rastu i odrastaju, također cilj asimilacija svih odraslih ljudi da poštuju prava djeteta, da u svakodnevnom životu počnu primjećivati što je sve djetetu potrebno kako bi zdravo i pravilno odrastali. U aktivnosti ovogodišnjeg programa u Županiji Posavskoj uključene su udruge osoba s razvojnim poteškoćama, predškolske ustanove i osnovne škole.